Blagoslovim Bog naš, svakda, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Svijati Bože, svijati krepki, svijati bezbudni pomnoj nas. Svijati Bože, svijati krepki, svijati bezbudni pomnoj nas. Svijati Bože, svijati krepki, svijati bezbudni pomnoj nas. Slava Otcu i Sinu i Svijatom Duhu, nije i prisno vijek i vjekova. Amin. Presvjata i crpu nas, Gospodi, oši grehi naša, vlatko oprosti, bez zagno sjati, postoji sve nemoći naš, mene Tvojeg rade. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svijatom Duhu, nije i prisno vijek i vjekova. Amin. Oče naš, iže jeste nebesi, da sjati svemje Tvoje, da prije carstvije Tvoje, da bude Tvoja, Tvoja jak nebesi na zemlji, gljeb naš, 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 i ostane dogi nas jak, kažem i ostane dogi ko našim, i ne uvedno Tvoje iskušenje, da izbavi nas od okala go. Vjeliko je carstvo i sve, i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, svada sada i uvijek, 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 i da se udostojno slušanje Svetog Evanđelja Gospoda Boga molimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Reče Gospod, molite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Jer svako ko moli dobiva i ko traži nalazi, i onome koji kuca otvorit će se. Ili ko je čovjek među vama koji će sinu svome kad zatraži hljeba dati kamen. Ili kada zatraži ribu zmiju da mu dam. Ako dakle vi budući zli znate dobre darove davati svojoj djeci, koliko će više Otac vaš koji je na nebesima dati dobra onima kojima ga mole. Slava tebi, Gospode, slava tebi. Opet i opet Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Gospode, Bože, Oče, Sine, Sveti Duše, Trojice sveta, jednosušna i nerazdjeljiva Tvoče, Spasitelju koji sve osvećuješ i promišljaš, sve što postoji u vaseljeni, primi milosrdni usrdna moljene nas, svojih grešnih služitelja koji ti se obraćaju sa vjerom, ljubavom i nadom. Gospodaru, sadržitelju, pogledaj na nas kojima nedostaje prvobitna krasota i oprosti nam sva sagrešenja radi svoje velike blagosti i ljubavi prema čovjeku. Mi smo griješili, činili bezakonje, nepobožno postupali, zaboravili smo Tvoje zapovijesti, hodili smo po našim prljavim željama i nedostojno poziva Evanđelja Gospoda Isusa Hrista živi smo. Sveštenici i narod skupa zgriješiše, šibe svi zasluži smo, ali Tvoja milost se ne da iskazati, Tvoja ljubav prema čovjeku se ne da pobijediti. A bogatstvo Tvoga milosrđe neistražljivo, uzdajući se u to, molimo te i umoljavamo. Sažali se na nas koji se kajemo i tražimo pomoć prečistnih stradanja Tvoga Sina Gospoda našeg Isusa Hrista. Pogledaj sa neba svojim sve blagim pogledom, služitelje svoje, blagoslovi ih svetim blagoslovom, osvijeti ih svojom blagodaću koja sve osvećuje. Postavi svakom anđela mira da stražari, zaklanja, sačuva, prosveći upućuje nas na svako dobro djelo, odvrati naša srca od zlih pomisli, liječi bolesnike, zdrave sačuvaj, ukrijepi svaki nedug i svaku ranu, odagnaj od svog naroda daru i zemlji plodnost, održavaj blago podneblje, ukroti vjetrove, pošalji zemlje u kišu u pravo vrijeme, usadi u ljude ljubav i slovu u mislima, uzvisi istinu vjere, pokaži nam put tvoje pobožnosti, pastire ogradi, stado zaštiti, kliru daj blagu narav, monasima uzdržljivost, čistotom od djevičanstvom, dobar i složen život onima koji žive u braku, oproštaj pokajnicima i mućnima, milosrđe nevoljnicima, pomoći strpljenjem, nahrani siromašne starce, opaši mlade u razumi, nevjernike prosvijeti, obrati u svijetu istinitu vjeru, umiri razdore, razori ustanke jeresi. Volimo te najmilosrdniji care, sačuvaj nas svojom svemoćnom desnicom, nepovrijeđen od svakog zla, ljute nesreće i ubitačnog uništenja. Još ti se obraćamo i vapijemo, o preblagi Oče, Tvorca neba i zemlje, sačuvaj nas, izbavi, pouči, okrepi, razveseli naša srca, ojađena žalošću i uznemirenošću,
sačuvaj nas od svakog grđavog djela, sjedini nas sa svakim dobrim djelom. O Gospode Bože naš, ogradi nas silom svoga krsta, smiluj se zauzimanjem Tvoje prečiste Bogomajke, zaštitom bestjelesnih sila, posredničkim molitvama svih svetih Tvojih, jer Ti si izvor milosti i dobara i slavu, uznosimo Tebi, Otcu i Svetinu i Svetome Duhu, svagda sada i uvijek, i u vjekove vjekova. Spasi Bože i blagoslovi ovo selo, sačuvaj ga od potopa, glavi zemljotresa mača, najezde tuđih naroda, međusobnog rata i svaki ranje, svakda sada i u vjekove vjekova. Spasi Bože, posjeti Gospode ovu zemlju, napoje njene brazde i umnoži njena žita. Blagoslov Tvoj, Gospode, da siđe na ove njive, da procvjeta i donesu mnogo ploda, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Spasi Bože, ovo selo, svako selo, svakda sada je uvijek i u vjekove vjekova. Gospodu se pomolimo. Gospode Bože, na početku svog stvaranja Ti si stvorio nebo i zemlju i cijelu vaseljenu. Nebo si ukrasio velikim svjetilima da svjetli zagrijevaju sve što je na zemlji, a zemlju si odjenio zeljem, travom i različitim sjemenjem i nama naredio da se njima hranimo. A mi, o sve milostivi Oče Tvorče neba i zemlje, uzdajući se u Tvoj ljubav prema čovjeku, seja smo njedra zemlje različito sjemenje radi svoje hrane. Ali uzalud naš trud, uzalud i naše staranje, ako Ti, Gospode, ne blagosloviš naše sijanje, ako ne narediš zemlju da iz nje nikne te donese rod i ne daš sjemenu svakom bilju, svakom stablu i drvetu svoju svodržiteljsku naredu da procvjeta i plod donese. Stoga, Gospode, smireno Ti se obraćamo i molimo Te, usliši sada nas koji Ti se molimo i tvori nam svoju veliku blagu i svoj blagoslov na ono što smo posijali na njive, pašnjake, gradine kojima Ti vjerni Tvoji služitelji želimo da udovoljimo svoje potrebe, da se nahranimo mi iz toka naša. Gospode svedržitelji, odagnaj od nas sve što proždire naš plod koji zemlje daje i svaku kaznu koja nas pravi na salazi od naših grijehova. I sada, Gospodaru, pogledaj sa svoga svijetog stana na ovoj majke, da vide gradine polja koji treba da nam daju sve što je potrebno za naš život radi Tvoje slave. Blagoslovi sve naše imanje i ovo selo, sačuvaj da ne povrijeđemo kod svakih zem napasti i nasrtaja i daj mu svoju zapovijed da nam donosi plodove na vrijeme kao Tvoju milost našeg najmilosrdnijeg Oca i dobrotvora. Daj nam veselje i radost da uživamo u Tvom obilnom milosrdnju te da slavići Tvoje davane darove koje obilje u ljubavi obratimo Tebi srca svih bližnjih daljih ljudih i narodnih. Sačuvaj, Gospode, ova imanje od svakog zla, zvijednih pustavaca. Odakle je od njega crve i uve niti koji trulež zapor u žegu. Svojom svemoćnom desnicom zadrži nepogodne vjetrove koji nanose ono što šuri našim zdravom. Ovo najmilostivi Tvoje i hranitelju naš. Pošalji na nas da sam narod svoje obilno milosrđe upravi naše korake do vršenja tih zapovijesti. Ogradi nas svetim Tvojim anđelim, da nas poticanje ispunjavamo Tvoju svetu volju. Pravedno živimo daleko od grijeha, trudeći se da po Tvojoj naredbi jedino svoju temu trudi i znoju svoga lica. Mi kao služitelji Tvoji volimo Tvoju milost i milosrđe, ojačani blagodaći i upali prema čovjeku Tvojom jedinorodnog Sina, a kojim si blagoslovim sa presvjetnim glavi i životom Tvojim Duhom, svak da sada i uvijek i u vjekove vjekova. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, pomaže vam Bog, dame braći i sestre. Neka je sretna i Bogom blagoslovena molitva ovog sela i neka Gospod Bog blagoslovi ovo naše današnje sabranje i neka čuje glas molitve nas grešnika. Čuli ste iz knjige kako smo se molili za zaštitu i spasenje ovog sela, ali i svih onih koji su rodom odavdje, koji su protjerani sa svog ognjišta i raselili se širom vaseljene.
psalmopojac David je rekao: ako zaboravim tebe, Jerusalime, neka me zaboravi desnica tvoja. Tako i mi danas ovdje sabrani raduju se preci naši, na čelu sa svetim Savom i svetim knezom Lazarom Kosovskim, jer ste se sabrali u velikom broju, jer niste zaboravili svoj Jerusalim. A Jerusalim je za svakog čovjeka ognjište gdje je rođen. Ovu zemlju koju vi čuvate, vaši preci, pradjedovi, čukodjedovi, generacije, sa velikom mukom, znojem i krvlju su obrađivali i čuvali. Jer nije tada ni bilo mašina kao danas da bi im olakšali njihov rad, nego su ručno čuvali, hranili, držali stoku, da bi svoju djecu i unučad školovali i pružili im vaspitanje, prvenstveno pravoslavlje, učili ih o svetom Savi, o Gospodu našem Isusu Hristu, onda o našoj slavnoj istoriji, koja nas je sačuvala, vjera u Gospoda da opstanemo do dana današnjeg. I ona iskušenja kroz koja smo prošli u zadnjem vratu, kada su mnogi od vas i od nas i ja ostali smo bez svog ognjišta, ali evo, vrijeme, svako vrijeme nosi svoje vrijeme, Bog je vama dao na blagoslov da izgradite ovo prelijepo mjesto i molitvište, gdje ćemo, iako nema kuća koje su srušene, ostali su grobovi da svjedoče da su ovdje živjeli pravoslavni Srbi i poneki čovjek koji živi. A ovo molitvište je vaš zalog generacijama posle nas da znaju ko su, šta su i da čuvaju svoje imanje. I vraćam se na početak. Dakle, vaši čukun djedovi i stariji sa krvlju i znojem čuvali su svoja ognjišta, svoju zemlju i ostavili je nama u amanet. Nemojte, draga braćo i sestre, da prodajete ono što nije vaše. To su vama vaši djedovi i pradjedovi ostavili da čuvate i da predate svoju djeci i unučadima. I njih da učite isto tako da rade. Prije 8 godina sam baš službovao ovdje i sad vidim prema crkvi Tumarsku, pitam pomoćnika, kupuju kuće onih čija to zemlja nikad nije bila.